večeras u Dnevniku donosimo. Nova javna rasvjeta u Karlovcu ići će u koncesiju agenciji Regea na 10 godina. Međunarodni dan obitelji obilježen u Domu za starije i nemoćne Sveti Antun. Glazbena škola Jastrebarsko obilježila 20 godina djelovanja. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Na prošlom Karlovačkom gradskom vijeću donesena je odluka o provedbi postupka nabave za energetsku uslugu, a sve u svrhu poboljšanja energetske učinkovitosti sustava javne rasvjete. Više o tome kako će se nova rasvjeta izgledati saznajte u prilogu. Karlovac ide u smjeru zelenog, pametnog i digitaliziranog grada, pa je upravo na tom tragu na gradskom vijeću pokrenuta nabava energetski učinkovitih rasvjetnih svjetala u iznosu od 6 milijuna eura. Rasvjeta se nabavlja putem ESCO modela koji bi uključivao razdoblje implementacije jednog nadzornog upravljačkog centra, etapu projektiranja i etapu rekonstrukcije modernizacije našeg sustava javne rasvjete, i to 9081 rasvjetnog tijela, kojeg će zamijeniti energetski učinkovitom LED tehnologijom. Dakle, ESCO model osigurava niže troškove za energiju i održavanje ugradnjom nove opreme i optimiziranjem energetskih sustava. ESCO projekti garantiraju uštedu u potrošnji energije i računima, te investiciju isplaćuju iz postignutih ušteda. Tu se isto u modelu razmatra izmještanje 151 obračunske mjerne stanice, odnosno mjesta, i to bi bio rok uporabe 11 godina. Propisana je minimalna razina standarda za ostvarivanje energetskih ušteda koje se moraju ostvariti. Također mora postojati i minimalna razina kvalitete rasvjete. I zadnje, no ne i manje bitno je da svjetiljke moraju biti funkcionalne i održive. Usluga se za cijelo vrijeme trajanja koncesije plaća u onom iznosu u kojem je izvršena. Ukoliko neka od točaka ne bude izvršena od strane privatne tvrtke, taj dio im neće biti isplaćen, odnosno naknada će biti umanjena. Konkretno, šta to znači? Svjetiljka ne radi. Postoji neki period od recimo 3 dana gdje se dopušta da se ta svjetiljka koja ne radi zamijeni. Ukoliko se ne zamijeni u tom periodu, to je, ajmo reći, taj standard funkcionalnosti, ukoliko se ne zamijeni u tom periodu od 3 dana, za svaki sljedeći dan se privatni partner penalizira zato što nije izvršio uslugu u onoj razini kako je ugovoreno. Što onda u konačnici znači na kraju mjeseca ili na kraju, ajmo reći, tog nekog razdoblja plaćanja, da li to mjesec ili godina, se uskladi 600 tisuća eura, ajmo reći koliko je ugovoreno, minus to što nisi zamijenio toliko svjetiljaka ovdje. Na ovim ulicama rasvjetljenost nije bila u skladu sa standardom iz ugovora. Nisi ostvario uštede 100%, nego se ostvario uštede 95%. Na kraju obračunskog razdoblja podvuče se crta i umanji se naknada za onaj iznos koliko usluga nije bila izvršena. Svaka svjetiljka imat će komunikator sa softverom koji je u gradskoj upravi. Putem njega će grad voditi evidenciju radi li svjetiljka i štedi li energiju ili ne. Podatke, ali ono što vam je bitno, znači, je da ćemo sa ovim modelom smanjiti potrošnju električne energije na nivou cijelog grada, znači javne rasvjete, za cirka 75%. Znači računi će biti manji. Ti računi koji su manji za 75%, govorimo grubo, aproksimativno, će pokrivat trošak javne rasvjete koju bismo mi inače plaćali HEP-u. Novu rasvjetu možemo očekivati već iduće godine. Ovakvi ESCO modeli već postoje, ali u manjoj mjeri. Grad Karlovac je među prvim gradovima koji je krenuo s ovako velikim brojem rasvjetnih tijela. Vijećnik Dimitrije Birač potegnuo je pitanje koncesije koju će tvrtka Regea imati na gradskoj rasvjeti sljedećih 10 godina. Tu se nameće problem vlasništva, to jest činjenica da grad više neće biti vlasnik sustava rasvjete sve do isteka koncesije. Kakvi će biti računi i održavanje u potpunosti ćemo prepustiti privatnoj tvrtki u ruke i možemo se samo nadati najboljem. Tehnička škola Karlovac uskoro će ići u rekonstrukciju i dogradnju. Cilj rekonstrukcije je između ostalog i ostvarivanje mogućnosti jednosmjenskog rada. Na Tehničkoj školi Karlovac uskoro započinje uređenje tavanskog prostora.
U tom prostoru od skoro 1000 metara kvadratnih bile bi učionice, kabineti i knjižnica. Rekonstrukcijom je predviđeno rješenje pristupa osobama s invaliditetom. Svrha prije svega uređenja tavanskog prostora je da kada nam centar kompetentnosti, a njega očekujemo krajem godine i završiti, uz tavanski prostor škola bi mogla prijeći u jednosmjenski rad. Tako da završetkom oba projekta škola bi otvorila svoje mogućnosti prema poduzetništvu, inovativnim i novim tehnologijama gdje bi poduzetnici, ali i nezaposleni ljudi mogli se do škola prekvalificirati svoja zanimanja. Razvoj regionalnog centra kompetentnosti obuhvaća izradu novih i modernizaciju postojećih programa, edukaciju nastavnika za provođenje istih i opremanje specijaliziranih kabineta s najmodernijom strojarskom opremom, kako bi polaznici i korisnici centra što efikasnije odgovorili na zahtjeve tržišta u sektoru strojarstva. Nositelj projekta je tehnička škola, a na njemu sudjeluje čak 19 partnera iz obrazovnog, javnog, civilnog i gospodarskog sektora. Projekt se financira sredstvima Europskog socijalnog fonda. Vrijednost projekta je oko 2 milijuna eura. Za sada nema raspoloživih natječaja. Kad je riječ o obnovi i dogradnji same škole, koja je projekt sam za sebe, još uvijek nema otvorenih natječaja putem kojih bi škola došla do potrebnih financija. Predviđena vrijednost projekta je oko 2 milijuna eura. Predviđeno je u okviru Ministarstva regionalnog razvoja mogućnost gradnje i dogradnje škola, pa u idućoj godini očekujemo te natječaje. Osim svih prednosti koje donosi najnovija digitalna tehnologija, otvorit će se i mogućnost za jednosmjenski rad, čime bi škola bila spremna za moguće reforme školstva u budućnosti. U cilju promocije zanimanja policajac-policajka, Policijska uprava Karlovačka u suradnji s Policijskom akademijom, Prvi hrvatski redarstvenik i Policijskom školom Josip Jović organizirala je dan otvorenih vrata u Tehničkoj školi Karlovac. Uspostavljene infopultove s opremom i tehnikom koju policija koristi u svakodnevnom radu, srednjoškolci su se upoznali sa svim segmentima rada i rodovima policije, kao što su temeljna, kriminalistička, prometna, granična i interventna policija, te protueksplozijski odjel. Ipak najviše su uživali u pokaznoj vježbi tehnika samoobrane koju je demonstrirao demo tim interventne jedinice policije Policijske uprave Karlovačke. Želimo približiti mladima zvanje policajac. Želja nam je da što više mladih dođu u naše redove, da postanu dio naše policijske obitelji. Što nudimo? Pa nudimo sigurnu plaću, nudimo zanimljiv, dinamičan, humani posao i želja nam je da što više mladih, evo sa područja Karlovca i Karlovačke županije, uđe u redove policijske naše obitelji. Svibanjski dani otvorenih vrata u Zelenilu traju do ponedjeljka 15. svibnja. Ista ovakva manifestacija bit će i u listopadu. U rasadniku se presađuje oko 110.000 cvjetnica, ljetnica i trajnica s kojima tvrtka Zelenilo održava sve gradske parkove, a i šire područje diljem županije. To je jedna priredba, manifestacija kojom želimo se približiti našim građanima da vide što mi radimo i da se upoznaju sa našim rasadnikom, da dođu kod nas, kupe po povoljnijim cijenama. Za dane manifestacije po povoljnim cenama sve bilje i cvijeće koje mi uzgajamo u našem rasadniku. Međunarodni dan obitelji obilježava se 15. svibnja, a 1989. proglasili su ga Ujedinjeni narodi. Svake se godine obilježava raznim događajima kojima se društvo nastoji osvijestiti o važnosti obitelji, te da se iz obiteljskog okruženja stvaraju ljudi sa svojim karakterom, stavovima i vjerovanjima, koji grade svijet budućnosti. Dom za starije i nemoćne Sveti Antun tradicionalno obilježava ovaj dan raznim aktivnostima, a proslavu nisu zaobišli ni ove godine. Samo su cijelu priču organizirali nekoliko dana ranije.
Prvi međunarodni dan obitelji obilježen je 15. svibnja 1994. godine pod sloganom da obiteljski dan ne čine stvari nego topli i bliski odnosi roditelja i djece, koji međunarodna zajednica stavlja naglasak na obitelj kao temeljnu jedinicu društva. Toplina obitelji posebno je važna osobama starije životne dobi, pogotovo onima koji ne žive sa svojim najmilijima. Te obitelj je definitivno zaslužna da ima svoj međunarodni dan i da ga zaista mi u ovakvim domovima za starije obilježavamo. Gledajte, pa već i od najranije dobi, od škola, od vrtića, priča se o važnosti obitelji, ali zasigurno ona nas prati cijeli život. Tako i našim korisnicima strašno je važna obitelj i evo vidjet će se koliko će biti posjećeno, što znači da djeca nastavljaju brinuti o svojim roditeljima kada kao jedan znak zahvalnosti i ljubavi za ono što su oni brinuli o njima dok su bili mali i nezaštićeni. Ove godine pripremili su zaista bogat program. Koncert pjevačkog zbora Doma u pratnji tamburaškog orkestra Matice umirovljenika pod vodstvom Mihajla Šepe. Zatim recitacijsku točku Baka i unuka u izvedbi Antonije Hasan i Antonije Hasan, te glazbeno-plesnu točku korisnika Sweet Home pod vodstvom Danijele Čavlović. Predstavljen je ovom prilikom i Erasmus projekt Inkluzijom ostvarimo potencijale knjižnice, koji je Dom Sveti Anton pokrenuo u suradnji s Karlovačkom gradskom knjižnicom. Svi prisutni mogli su prelistati i novi broj lista Korana, kao i pogledati izložbu radova sa kreativne radionice Doma. Na kraju je ostalo vremena i za zajedničko druženje te prigodni domjenak. Pa ja mislim da jako uživaju jer se to vidi po posjećenosti svake godine. Prošle godine u skladu sa mjerama mi smo imali u vanjskom prostoru, u našem dvorištu se obilježio Dan obitelji. Danas nas je evo pratila kiša, iako evo sad je granulo sunce, ali stvarno mokro pa nije zgodno, ali evo mislim da će biti jednako dobro i lijepo. Važni su ljudi, to sam htjela reći. Inače, Dom Sveti Antun trenutno broji 225 korisnika. Od toga je 83 na odjelu njege i brige o zdravlju, a 142 korisnika su na stambenom odjelu. Što znači da bi trebali biti više manje samostalni, sami odlaziti na objede, brinuti o svojoj terapiji, kupati se bez pomoći. Naravno, s obzirom na to da se radi o ljudima starije životne dobi, sve je veći broj onih koji na takvom odjelu zahtijevaju povećanu zdravstvenu njegu. Pandemija koronavirusa također je znatno utjecala na rad ovog doma. Rad doma je uveliko bio promijenjen, mi smo se zaista morali reorganizirati. Dakle, evo pa vidite, mi smo do jučer bili obveznici nošenja maski, sve naravno u svrhu zaštite zdravlja naših korisnika. Međutim, dobro je to sve prošlo. Ono što su možda najteže naši korisnici, a recimo tako, sad su već savladali, prošli, sad je to iza nas, ali tada im je bilo teško, bila im je teška izolacija. Jer su morali ostajati u svojim sobama, čak nisu smjeli izaći i na hodnik, ali naravno to je bilo radi dobrobiti njihovog zdravlja. Iskreno se nadamo da će naš Dom Sveti Antun ovu tradiciju obilježavanja Dana obitelji njegovati još dugi niz godina, te na taj način uveseljavati svoje korisnike, jer njihova je sreća neprocjenjiva. Glazbena škola Jastrebarsko svečanim je programom obilježila punih 20 godina uspješnog djelovanja. Svečanost u povodu ove vrijedne obljetnice održana je u velikoj dvorani glazbene škole, koju su svojim nastupom uveličali sadašnji i bivši učenici. U glazbenoj školi Jastrebarsko svečano je obilježena vrijedna obljetnica 20 godina uspješnog rada. Zahvaljujući viziji nastojanjima osnivača i prvoga ravnatelja glazbene škole Jastrebarsko Dragutina Fabijanića, grad Jastrebarsko donio je krajem 2002. godine odluku o osnivanju škole, a u veljači 2003. godine škola je dobila i suglasnost Ministarstva prosvjete i sporta Republike Hrvatske. To je bio početak, a 20 godina kasnije svaki žitelj Jastrebarskog i okolice ponosi se svojom glazbenom školom, perjanicom kulture i prosvjete svoga grada i kraja. Naša škola je najpoznatija po saksofonistima, tako da ćemo čuti i ansambl saksofona studentski i našeg prvog diplomiranog saksofonista, našeg bivšeg učenika Nikolu Smetka i današnji i sadašnji naš
nagrađeni kvintet saksofona. Također uz njih bit će i violinisti, flautistica, pjevačica, imat ćemo čak jednu balerinu. To su sve naši bivši učenici na koje smo silno ponosni, koji su dalje nastavili baviti se glazbom. Ovo je ujedno proslava uspjeha učenika i profesora škole. Samo u ovoj 20. obljetnici naši učenici su školi donijeli 20 nagrada na državnim i međunarodnim natjecanjima, jednog Oskara znanja. Imali smo puno, puno koncerata, puno glazbenih animacijskih predstava za osnovnu školu, vrtić, srednju školu, lijepih suradnji. Putovali smo u Zadar, u prijateljsku glazbenu školu s kojom već 16 godina izmjenjujemo koncerte i susrete. I planiramo za koji dan i u Vukovar u posjet glazbenoj školi. U proteklih 20 godina kroz školu je prošlo 876 učenika i preko 60 učitelja. Danas školu pohađa oko 200 učenika, a zaposleno je 18 profesora glazbe i 7 administrativno-tehničkog osoblja. Prije svega to je jedna jako lijepa priča. Evo, 20 godina kao da je bilo jučer. I zapravo zahvaljujući entuzijazmu nekolicine ljudi na čelu sa profesorom Fabijanićem, evo i tada uz podršku nas u gradu, ja tada nisam bio gradonačelnik, ali bio sam dio vladajuće strukture grada i ušli smo u jednu neizvjesnu priču koja se zvala osnivanje glazbene škole. Evo 20 godina kasnije zapravo ne da je to imalo smisla, nego je pokazalo da je to bio najbolji mogući potez, veliki broj učenika, odlični profesori, uspjesi škole. Svoju djelatnost škola usmjerava prema koncertnim aktivnostima, a tako će nastaviti i u budućnosti. Jedna nesvakidašnja izložba slika Pogled iz drugog kuta otvorena je početkom svibnja u prostoru Gradske knjižnice Ivana Gorana Kovačića. Autor Boris Kordić našoj ekipi ispričao gdje je pronašao inspiraciju, koliko su dugo nastajali radovi, te što je njima želio poručiti. Izložba ostaje otvorena do kraja mjeseca, pa svi koji još nisu imali prilike pogledati ju, to još uvijek mogu učiniti. Izložena umjetnička djela pripadaju tematici mrtve prirode, koja, kako autor kaže, nije sasvim mrtva. Riječ je o voću i povrću koje je prikazano u pomalo drugačijem aranžmanu. Boris Kordić stvarao je ove slike pune 2 godine, a inspiraciju nije posebno tražio, došla mu je spontano i iznenada. Skroz slučajno, kako imam doma set fotografija po kojima ja gledam što ću sljedeće, naletio sam na mrtve prirode koje nisam dugo slikao, a da budem iskren, to je motiv koji sam zadnji počeo slikati, zapravo ih u početku nisam ni htio slikati, pa je to ispalo skroz slučajno. Pa sam ponovo tražio inspiraciju u starim fotografijama i našao neke stare fotografije od ljutih paprika od prije jedno 10 godina i tako je krenulo iz... Slučajno zapravo. Iako mnogi kažu da je Boris dobio dar od Boga, da je prirodno talentiran za slikanje i da ima ono nešto s čime se jednostavno rodiš, on nije oduvijek znao da je slikarstvo nešto čime se želi baviti. Počeo sam slikati sasvim slučajno, zapravo prije 22 godine, kad me prijatelj, također amater slikar, nagovorio da dođem na tečaj slikanja i crtanja kod Aleksandre Gorete i tad je to više krenulo kao neka šala, međutim kroz jedno 3-4-5 godina je to postala strast. I što najviše volite slikati? Što je ono, zapravo ovo je sad bila tematika mrtve prirode, točnije voća i povrća, ali što je ono što vas možda najviše inspirira? Pa moja prva ljubav su portreti i aktovi, ali radim puno i pejzaže koji su dosta zapravo čest motiv i nisu ni približno banalni kao što se čini, jer većina ljudi slika pejzaže. Međutim, u tim pejzažima ima jako puno za naučiti. Zapravo treba dosta i proučavati prirodu, svjetlo, kontraste, boje da bi se pogodilo u bit. Tako da, eto, reći ćemo portreti i pejzaži, to ću izdvojiti. Neki umjetnici slikaju samo za svoju dušu i onda kada pronađu inspiraciju, dok neki rade po narudžbi. Zanimalo nas je kojoj kategoriji pripada naš sugovornik. Pa slikam i po narudžbi, ali
tu je uvijek jedna nesigurnost, jer se bojim da neću naslikati onako kako netko očekuje da će ta slika ispasti. Jer sama fotografija po kojoj se radi je u stvari predložak. Slika je nešto drugo, to je ono što se često brka, znači osim kod naravno hiperrealizma gdje se doslovno u ton boje, odnosno u nekakav potez preslikava, a u suštini se radi o tome da je fotografija po kojoj se radi samo bi trebala biti kao neki predložak, skica. Što se tiče planova za dalje, oni postoje, ali Boris nam nije želio previše otkrivati. No, nikad se ne staje, uvijek imam čak i neke narudžbe, imam i neke nove ideje i neke paprike kojima se opet nešto događa, a i opet neki pejzaži koji mi se motaju po glavi. Plus opet malo nadrealizma, ali ovaj put nisu u pitanju paprike, nego neke druge, da tako kažem, stvari i pojave iz našeg svakodnevnog života. Ali nek to bude još iznenađenje na kratko. Veselimo se novim radovima ovog talentiranog karlovačkog umjetnika, a do tada ćemo uživati u neobičnom voću i povrću izloženom u Karlovačkoj gradskoj knjižnici. Folklornih ansambala u Hrvatskoj je mnogo, ali svi su bar jednom čuli za singerlice. Ako ne prije, ove godine sigurno kada su za novi album Folk and Roll osvojile Porina. Singerlice, poznata umjetnička organizacija, osnovane su 2006. godine, a okupljaju djevojke i žene s iskustvom iz folklornih društava. Zajedno ih veže iznimna ljubav prema glazbi, točnije folkloru, ali i ljubav međusobno s obzirom na to da su postale kao mala obitelj. Prošle 2022. godine singerlice su izdale još jedan album, ovaj puta uz pomoć Sudar Percussion ansambla, a za njega su i nagrađene. Prošle godine 2022. završili smo album Folk and Roll sa Sudar Percussion ensemblom za koji smo bili nominirani za diskografsku nagradu Porini koju smo eto ove godine i dobili. Pa, kad smo bili nominirani bio je dobar osjećaj s obzirom je bila jako velika konkurencija ove godine i kvalitetna, a kad smo ga dobili onda ja osobno sam bila jako iznenađena jer sam očekivala da će neki drugi dobiti je koji su mi jako, jako dobri, Hojsak i Novosel. Ali eto, struka je prepoznala ipak naš album kao nešto drugačiji i dobili smo Porina. Članice singerlica naporno su radile na probama koje se održavaju jednom tjednu u Samoboru pod stručnim vodstvom glazbenog pedagoga Tomislava Jozića. Djevojke i žene lako se odreću svega ostaloga kad dođe do proba i nastupa. Čak kažu da i njihove obitelji već znaju da su utorci za singerlice. Izazovno u svakom slučaju. Znači, jedan put jedno odlazimo u Samobor, proba traje 2 sata, po potrebi je i 2 puta tjedno i 5 puta tjedno i koliko god treba. A u principu, dosta zahtjevno. Pa to je sad već stil života jednostavno. Utorak se zna da to je za singerlice bez obzira počinje proba u 8 ili u 7 sati ako se dogovorimo ranije ili čak u 6, jednostavno se zna. Znaju svi članovi obitelji, znaju bake, ako tate nema, djeca znaju, utorak je, nema mame, znači bit će mobitela i plejke i tako evo. Ali da se. Članice se nisu mogle složiti oko jedne najdraže pjesme s novog albuma, te pozivaju sve zainteresirane da ga poslušaju u potpunosti, jer zaista je nešto novo i prepoznatljivo. Oko dobitka Porina isto su podijeljene. Neke su očekivale, a nekima je došao kao kompletno iznenađenje. No svejedno su na velikoj nagradi zahvalne, te nastavljaju sa pripremama za nove koncerte i nove pobjede. World Skills Croatia 2023. natjecanje učenika srednjih strukovnih škola održano je od 10. do 12. svibnja u Zagrebu. Sudjelovalo je oko 400 najboljih učenika koji su se natjecali u 46 disciplina. Među njima se našao i učenik Trgovačko-ugostiteljske škole Karlovac Luka Bezjak iz 3. B razreda u smjeru prodavač. U vrlo jakoj konkurenciji u disciplini prodajne vještine u sektoru ekonomija, trgovina i poslovna administracija pod sektor trgovina osvojio je visoko 3. mjesto, odnosno brončanu medalju. Luku je pripremao i na natjecanju pratio njegov mentor Emanuel Cipurić. U organizaciji Udruge za mlade Agora i grada Dugarese sutra će se održati već dobro poznati Dugaresa Fest. Ovaj glazbeni festival okupit će velik broj izvođača s područja Karlovačke županije, ali i šire. Posvećen je djeci i mladima, a kao gošća iznenađenja nastupit će i Žaža.
Ove godine imamo sveukupno 18 natjecatelja, te je ova godina specifična po tome što smo, ajmo tako, možemo tako reći, spojili o kandidate koji su se prijavili na otvoreni natječaj, te također školske izvođače. Tako da imamo 12 natjecatelja sa otvorenog natječaja i 6 školskih izvođača, predsjednika škola Karlovačke županije. To su dvije škole iz Duge Rese, iz Karlovca, Vojnića i Josip Dola. U većini krajeva pretežno oblačno, povremeno s kišom te pljuskovima i grmljavinom, ponegdje izraženijim. Mjestimice će biti obilne kiše, osobito na Jadranu i u područjima uz njega. Vjetar slab do umjeren jugoistočni i jugozapadni, na Jadranu umjereno i jako, u Dalmaciji i olujno jugo, ujutro na sjevernom Jadranu bura. Najniža jutarnja temperatura od 9 do 13, na Jadranu između 13 i 17, a najviša dnevna od 13 do 17, na Jadranu između 17 i 20 stupnjeva. Vozit će se po mokrim i skliskim kolnicima u većem dijelu zemlje. Ponegdje su moguće obilnije oborine i zadržavanje veće količine vode na kolnicima, posebice na cestama na Jadranu, u gorju i unutrašnjosti Dalmacije. Mogući su odroni. U zonama radova mogući su zastoji i vožnja u koloni. Na graničnim prijelazima Bajakovo, Tovarnik i Županja moguća su čekanja u prometu teretnih vozila. Na pojedinim graničnim prijelazima s Bosnom i Hercegovinom povremeno će biti pojačan putnički promet, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.